A premijer je žurio u obilazak radova na novoj modernoj zagrebačkoj zračnoj luci. Iz vlade se hvale kako teku prema planu, pa čak i ispred zadanih rokova. Otkrio je premijer i možemo li već danas novu zračnu luku zvati imenom prvog hrvatskog predsjednika. Iako se gradi brže od planiranog, još je rano, kaže premijer, već sada novu zračnu luku krstiti imenom prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Dakle, da nema ovoga, a mi smo tome malo, bar malo doprinijeli, ne bismo imali o čemu razgovarati. Ne? Ali ajde, nek se prvo dijete rodi, pa ćemo onda ovoga krstiti dijete. Nemam ja problema s tim, ali nek se radim prvo završi. Moj stav znate. Izvođači radova ističu da je do sada napravljeno više od polovice nove zračne luke, a dnevno na ovom gradilištu radi oko 1000 radnika. Do kraja ove godine završit će se krov i fasada zgrade putničkog terminala. Što se tiče radova na infrastrukturi, odnosno stajanci, rulnim stazama, pristupnim cestama, vijaduktima i svemu ostalom, to mora biti sve pri kraju negdje u proljeće sljedeće godine. Nova zračna luka prostiraće se na 65.000 četvornih metara. U prvoj će fazi moći primiti 5 milijuna putnika na godinu, a investicija je ukupno vrijedna 331 milijun eura. Ugovorni završetak radova u prosincu 2016. predviđeno da testiranje započne već u prosincu ove godine. Što znači da će samo testiranje trajati paralelno sa izgradnjom praktički više od godinu dana. Deseci tisuća tona betona i još tisuće tona željeza i čelika potrošit će se u izgradnji. Domaćim građevinarima koji se bore s izlaskom iz krize, projekt je odlična preporuka za daljnje poslove. U zemljama Srednje Azije, tipa Kazahstana i Turkmenistana, gdje je jedna od stvari o kojima smo upravo razgovarali i pregovarali, izgradnja novih zračnih luka u tim zemljama. Prvi putnici novim bi terminalom trebali proći do proljeća 2017. godine.